Mažoret ples u Kiseljaku ima tradiciju dugu više od jednog desetljeća. Okupljaju djevojčice i djevojke različitih dobnih skupina raspoređenih u više kategorija. Marljivo rade i trude se kroz godinu. Natječu se u zemlji i inozemstvu i najbolje što mogu predstavljaju svoj grad. Ono što rade tijekom godine, već deseti put, pokazali su i publici okupljenoj u gradskoj dvorani u Kiseljaku. Jako puno smo se trudili, radili da bismo došli do ovoga što smo pripremili večeras. Ja se nadam da će gosti uživati u programu koji smo pripremili za njih i za nas, naravno, da će cure prije svega pokazati ono što su uložile u svoj trud, rad, timove, naporno su radile i nadam se da ćemo i naredne godine biti još bolji, kreativniji, bogatiji program. Imali smo u petom mjesecu smotru u Kreševu, to je odlično prošlo, odlična organizacija, drago nam je što su se svi timovi odazvali, što su nam pomogli u organizaciji. Najveselije su bile male mrvice koje su osvojili mnogo zlatnih medalja. A na Europskom prvenstvu u Sokobanju u Srbiji ove godine od 6. do 9.9. 2018. godine u jakoj konkurenciji jako dobro smo prošli. Mi smo zadovoljni, vratili smo se kući sa dvije brončane medalje, tako da se nadam da ćemo sljedeće godine biti, nadam se, još bolje. Ja baš volim biti mažoretkinja i jedva čekam da budem kadet. Da budeš kadet? Zašto? Pa zato što ćemo tu raditi s akretom i ićemo na Europsko prvenstvo. Od prošle godine kiseljačke mažoretkinje svoju podružnicu imaju i u Kreševu, gdje je mažoret ples također jako popularan. Kreševske mažoretkinje postoje već 6 mjeseci i na treninzima se zabavljamo i ostalo, sve dobro. U kreševskim mažoretkinjama sam od početka, to jest već 6 mjeseci. Došla nas je 18 u velikoj grupi, 14 u maloj i ja mislim da ćemo večeras biti baš super. Svake godine završni koncert kiseljačkih mažoretkinja uveličaju i gosti. Jako dobru dugogodišnju suradnju ljubičanstvene imaju sa klinčasalskim mažoretkinjama iz Republike Hrvatske. Ova tradicija traje. Traje jedno 7-8 godina. Danas se predstavljamo s našim juniorskim sastavom kojem na ovogodišnjem europskom i državnom prvenstvu osvojio srebrnu medalju u kategoriji štap. Pa nama je odlično, evo mi smo tu već domaći, super nam je s curama, obitelj je isto super, tako da nama je super. Po prvi put publika u Kiseljaku mogla uživati u plesu kaštelanskih mažoretkinja i njihovoj posebno zanimljivoj odori. Evo nam je prvi put da smo došli, iskreno žao mi je što nismo više puta bili, baš mi je drago što se okupio ovako velik broj ljudi i da vide malo nešto i od nas iz Hrvatske. Vidim da je baš velika organizacija i to sve čak malo drugačije nego kod nas i baš mi je drago što se ovako cijeni u ovom gradu mažoretkinje i to sve skupa. One znaju biti konkurencija jedne drugima na natjecanjima, ali isto tako one su i dobre prijateljice. Gošće večeri bile su i novotravničke mažoretkinje. Ovo je prelijep dan za nas i za njih jer smo tu došli da zajedno uživamo u našoj zajedničkoj ljubavi, mažoret plesu, jer mi dijelimo zapravo tu ljubav i na svim natjecanjima i tad smo konkurencija, ali evo danas smo ovdje kao prijateljice, uživamo zajedno s njima. Ovdje ćemo se večeras predstaviti s koreografijom koju inače plešemo na nastupima. Došli smo podržati naše ljubičanstveni. Nastupile su i članice Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Fra Karlo Kujundžić s Brestovskog, kao i plesačice plesnog kluba LDF. Plešemo večeras break dance, kao inače to nam je nekako tradicija. Evo, nema manifestacije da nema i vas, ali tako, mora da puno radite vješta. Radimo stvarno, svake godine turniri, takmičenja. Iznenađenje večeri bio je puhački orkestar iz Travnika, uz čiju glazbu su djevojke i zaplesale. Na osnovu plodne i duge saradnje sa ansamblima mažoretkinja kako iz Hercegovine, tako i iz Kiseljaka Novog Travnika, mi smo došli na poziv ansambla mažoretkinja Kiseljak da obilježimo i doprinesemo, damo svoj doprinos obilježavanju ove obljetnice. Iskoristit ću priliku da je ta saradnja počela našim zajedničkim gostovanjem u Goraždu na festivalu prijateljstva koji se tradicionalno održava svake godine, gdje smo mi preko 15 godina redovni gosti.
U dvosatnom koncertu, održani pod pokroviteljstvom općine Kiseljak, uživali su i sudionici i okupljena publika. Druženje je nastavljeno i nakon službenog dijela programa.